Bok svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas radimo fenomenalne brownice s nutelom. Tako ćete u ovom videu moći vidjeti da ćemo za početak morati otopiti čokoladu zajedno sa maslacem. Tome ćemo naravno dodati nutelu, posebno ćemo miksati jaja sa šećerom, pa ćemo tome dodati prosijano brašno sa kakaom, sve to skupa na kraju spojiti, staviti na pečenje i uživati u dobrim i jako dobrim brownicima. Idemo na posao. Ok, za otopiti čokoladu treba nam jedna posuda, treba nam naravno izvor temperature koji ne smije biti prejaki da ne bi ovo sve skupa prenaglo se otopilo. Znači staviti unutra maslac, staviti čokoladu izrezanu na komadiće kako bi se što prije otopila i uz povremeno miješanje pustiti da se ovo polako otopi. Postoji i drugi način otapanja čokolade, a to je mikrovalna pečnica. Znači stavite čokoladu, isto ovako natrganu na komadiće, zajedno sa maslacem u posudu koja je naravno predviđena za mikrovalnu pečnicu. I stavite prvo na 20 sekundi, izvadite, promiješate. Vratite unutra opet na 20 sekundi i opet promiješate i tako 4 puta. Znači u mikrovalnoj pečnici ako otapate čokoladu sa maslacem, ne smijete to odmah staviti na cijele 2 minute jer će vam se dogoditi eksplozija. I onda ćete naravno imati problem jer ćete sve to morati počistiti. Znači samo strpljivo i pažljivo. Moguće u mikrovalnoj, a moguće i ovako na maloj, maloj, tihoj vatrici. Evo ga, čokolada se otopila zajedno sa maslacem i sada moramo ovoj fenomenalnoj čokoladnoj smjesi dodati nešto još čokoladnije, a to je Nutella. Evo je ovdje. Za ovaj recept znači, možete koristiti Nutellu, svakako preporučam, jer onda je to taj autentični okus, ali naravno da možete koristiti bilo koji drugi čokonamaz ako nemate Nutellu, bit će isto tako, fino, vjerujte. Ovo smo sada radili ovako na početku pripreme recepta, zato što moramo sad ovu smjesu ostaviti na sobnoj temperaturi da se onako malo prohladi, a to će se tamo dogoditi za to vrijeme dok mi pripremamo sve ostale sastojke za brownice. Ok, idemo mi dalje. Znači, 3 cijela jaja i 1 žumanjak stavljamo u posudu za miksanje. Odmah u ovom koraku dodamo svu predviđenu količinu šećera i jednu vrećicu vanilin šećera. Idemo to sad prvo izmiksati dok onako ne postane svijetlo žuto. Dodat ćemo i pola žličice kuhinske soli. Možda vam se to čini puno soli, ali to stvarno mora tako ići. Zašto? Zato što sol u receptima u kojima se koristi puno čokolade, puno kakaa, a dodatno je ovdje još i Nutella, samo pospješuje taj čokoladni okus. I evo ga, vidite kako je sad smjesa postala baš onako svijetlo žuta i baš onako fino napuhana. Treba nam jedna špatula ili ako nemate špatulu silikonsku, onda neka to bude drvena kuhača ili plastična kuhača. Nebitno, bitno da imate nešto s čim ćete lijepo moći promiješati. Sada ćemo u ovu smjesu umučenih jaja sa šećerom dodati ovu prohlađenu smjesu čokolade, maslaca i Nutelle. Znači, ulijemo sve i izmiješamo znači, ručno. Za napraviti ovakve brownice s Nutellom stvarno ne treba neke velike mudrosti. Znači vidjeli ste da nema tu sad nekakvih puno različitih sastojaka. Ali jako, jako je bitno da to napravite upravo na ovaj način kako sam vam sad pokazala. Znači ne miksati više dalje ovu čokoladu sa ovim sastojcima jer to vam onda neće ispasti dobro. Jednostavno cijela smjesa će onako pasti dolje i to neće biti to. Znači ovi brownice nisu klasični biskvit. Znači svakako si dajte truda i ručno lijepo sve ovako umiješajte i naravno miješajte tako dugo dok se sve ovako lijepo ne sjedini i ne postane onako ravnomjerno svijetlo smeđe. I evo ga, smjesa se lijepo spojila. To je to. Sada prije nego što stavimo unutra brašno i kakao, sjetite se upaliti pečnicu. Pečnica nam mora biti zagrijana na 180 stupnjeva. I svakako je dobro da to evo napravite upravo sada jer to je sasvim dovoljno vremena da se pečnica zagrije dok pripremamo ostatak. Brašno i kakao prosijat ćemo. Zašto? Zato da bi nam ovi brownici još bolje uspjeli. Znači jedno veće sito moramo imati i staviti u njega i brašno i kakao. Možete također prije nego što ovo napravite pomiješati zajedno brašno i kakao pa onda sve staviti, ali rezultat će u konačnici biti potpuno isti. Brašno i kakao nećemo odjedanput dorati u ovu smjesu, nego otprilike na 2 puta. Zašto?
da bismo lakše promišljali. Znači, i dalje ne koristimo mikser, nego špatulu ili kuhaču i sada sve ovo što smo usijali unutra lijepo ovako ručno promiješati. Dok miješate ovu smjesu, radite to laganim ovakvim kretnjama kako nam smjesa ne bi baš onako jako pala. Znači, lijepo i polako. Kad se prva tura brašna i kakava spojila, dodamo ostatak. Sve miriše po čokoladi, znači ovo je možda je najčokoladniji kolač koji sam ja ikad u životu napravila i probala. Znači, stvarno ide puno čokolade. Sve točne sastojke napisat ću vam dolje u opisu videa, svakako, znači, pogledajte si dolje. Uglavnom 300 grama čokolade. Koristim najčešće čokoladu za kuhanje. Vi možete staviti čokoladu koju najviše volite, ne bi bilo dobro da ovo bude mliječna čokolada jer bi onda sve skupa bilo preslatko, mliječne čokolade su ipak malo još slađe. A opet ne bi bilo dobro da stavite baš sve, cijelu količinu gorke čokolade na primjer, jer nekako mislim da će onda biti prejako i pre onako intenzivno i gorkasto. Znači, čokolada za kuhanje sa nekakvim omjerom kakao 43%, meni je to sasvim okej. Okay. Evo ga, to je to. Idemo na pečenje, znači treba nam lim za pečenje i opet jako je sada bitno da nemate preveliki lim. Ovaj moj lim je 20x38 cm. Snimka sam umjerila ove unutrašnje stranice, znači 20x38. Brownisi će također super ispasti ako radite u manjem kalupu, recimo ako imate neki četvrtasti 20x20. Ali ako imate veći kalup od ovoga, neće vam ispasti dobro jer će brownisi onda biti pretanki. Znači, svakako si to izmjerite, pa ne znam, recimo ako nemate baš ovakav, a imate samo puno manji, onda recimo na dvije ture radite, pa će vam onda ispasti taman ta nekakva visina kada se ispeče kakva treba biti, da bi izvukli ono iz brownisa najbolje što je, a to je njihova sočnost. Kalup za pečenje, možete prije pečenja ili namastiti sa tankim slojem maslaca pa posipati sa brašnom, ili možete obložiti ovako sa papirom za pečenje. Znači, jedna i druga opcija je ok. I sada kada ste to napravili, treba izliti ovu smjesu. Znači, budite sigurni da ćete svu ovu količinu ovako sastrugati i staviti na pečenje, jer ne želite baciti ali baš ništa od ove smjese, jer ona toliko dobro miriše. Toliko je čokoladna da... Dobro. Poravnati smjesu kada smo je stavili. Kada smo smjesu poravnali, ona je spremna za pečenje. Da vidimo. Pečnica se ugrijala. Znači, 180 stupnjeva, 25 minuta. Ni manje, ni više. Znači, nakon toga vadite van i vidjet ćete što će se dogoditi. Pa je dobro nešto. Ovaj biskuit neće jako narasti zato što nema praška za pecivo u njemu. Ali to i ne želimo, radimo brownise, sočne brownise s nutelom. Idemo s njima u pečnicu. I evo ga, naši su brownise s nutelom gotovi. Ta-dam! To je to. Površina je gore malo ispucala, što je sasvim u redu za ovaj recept. I to će se i vama dogoditi. Nemojte da vas to preplaši da ste nešto možda krivo napravili. Niste, to doista tako mora biti. Znam da vas zanima kakvi su ovi brownisi iznutra, pa ću vam to i pokazati. Iako oni bi se sada morali prohladiti barem nekakvih 10 minuta, 15 bi bilo idealno da se oni lijepo onako izrižu. Ali evo, vama za ljubav ja ću sada odrezati jedan komadić da vam pokažem. Nož klizi kroz ovo. Jao, još su jako su vreli, stvarno bi se trebali ohladiti, vidite da se mrvi. Ali evo. To je to. Znači, sočno, da si ne možete pojmiti koliko je to mekano iznutra. Brownisi s Nutellom, kao što sam rekla, podložni recept modifikacijama. Možete koristiti Nutellu i ne morate, možete bilo koji drugi čoko namaz. Ono što sam sigurna je da će vam se svidjeti, naravno, ako obožavate čokoladu, jer ovo je totalna kalorijska bomba, čokoladna bomba. Šta je najbolje uz brownice? Najbolje paše slatko vrhnje. Ne bilo kako, nego fino, nekako onako bogato mliječno slatko vrhnje. A dobro bi išla i kuglica sladoleda od vanilije. Savršeno. Znači, udovoljite svom nevcu, molim vas probajte ovo napraviti što prije, sočnije brownice ja u životu nisam probala. Jednostavno je, fino je, napravite što prije, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i naravno budite s nama i neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se. Mm.